Samo u studiju Božo Kovačević, bivši hrvatski veleposlanik u Rusiji. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Kakav je rezultat jučerašnjih pregovora? Obećavajući, ali nedovoljno konkretan. Dakle, Ukrajinci su dali svoj prijedlog koji će ruska strana tek razmotriti. Ja mislim da je najveće postignuće tih pregovora to što je ruska strana pristala na mogući sastanak Putin-Zelenski. Time je ruska strana pokazala da nije uspjela u svojoj glavnoj namjeri, a ta je bila smijeniti Zelenskog, odnosno eliminirati ga sa mjesta predsjednika Ukrajine. I ruska strana pokazuje interes za pregovore, što je svakako novost i isto tako znak neostvarivanja ciljeva koji su bili zadani kao poželjni rezultat te invazije. Ukratko, mislim da je to dobar znak, ali znamo da je Amerika već iskazala neku rezervu, da britanski obavještajni stručnjaci upozoravaju da se zapravo radi o pregrupiranju, ne povlačenju snaga oko tih gradova koji su jučer spomenuti, a s obzirom na to da je Rusija tvrdila da neće napasti Ukrajinu i ismijavala sve one koji su tvrdili da se invazija priprema, opravdan je i skepticizam. Međutim, pozicije obiju strana ipak daju razloge za zadovoljstvo ako je mir isključivi cilj. Pitanje je po koju cijenu može biti postignut taj mir. Za Ukrajinu je to jasno da nije ostvarivo očuvanje teritorijalne cjelovitosti Ukrajine ako se i Krim smatra dijelom Ukrajine. Ovaj prijedlog koji je ukrajinska strana dala je zapravo put prema tome da Krim više ne bude dio Ukrajine. Ja mislim da ukrajinska strana pokazuje autonomiju u ovim pregovorima i to je svakako pozitivan korak, jer sve dok je ukrajinska strana slušala savjete svog glavnog zaštitnika Sjedinjenih Američkih Država, ona se udaljavala od mogućeg mirnog rješenja tog problema. Ponajprije mislim na sporazum iz Minska 2. Jer da je taj sporazum proveden u djelo, vrlo vjerojatno Rusija ne bi imala razlog za agresiju. Nije ga imala ni ovako, ali jedno od opravdanja za tu agresiju je to da je Kijev uporno izbjegavao 7 godina primijeniti obveze koje proizlaze iz tog sporazuma. Vidimo da će vjerojatni ishod ovog rata biti ono što je moglo biti postignuto pregovorima i prije izbijanja. Ako sad ovo podijelimo na vojno i političko pitanje, u vojnom smislu, može li sada jedna strana, a to je Ukrajina, potpuno vojno poraziti Rusiju, osloboditi svoja okupirana područja, ili s druge strane nastavi li se rat, može li Rusija ostvariti taj cilj osvajanja Kijeva i rušenja ukrajinskog režima? Ja mislim da nijedna strana vojnim putem ne može ostvariti svoje maksimalne cilje. Ukrajina ne može osloboditi okupirane teritorije sama, barem ne u dogledno vrijeme. Rusija ne može okupirati cijelu Ukrajinu, a očito to joj je bila namjera. Ako rat potraje, vrlo je vjerojatno da će Rusija biti financijski iscrpljena i da će vojska biti demoralizirana, što bi moglo značiti da bi Rusija mogla doživjeti vojni poraz na terenu, ali pitanje je koja bi bila cijena tog poraza za Ukrajinu. Kako je Zapad, NATO pakt i Sjedinjene Američke Države, kako su jasno rekli da se neće izravno uplitati u taj sukob, Ukrajincima je postalo jasno da oni moraju ostvariti pobjedu nad Rusima, a da onaj koji će najviše koristi imati od toga su Sjedinjene Države i NATO savez. I mislim da kad je svoju poziciju utvrdila kao u većoj mjeri autonomnu nego do sada, je Ukrajina otvorila
put prema pregovorima, očekujući da će pregovori biti da postignuti, da će rezultat neki biti postignut prije nego što Ukrajina bude potpuno uništena. Jer jasno je da Rusija ne može pobijediti u tom ratu, u tom smislu da uspostavi trajnu okupaciju Ukrajine, ali prije nego li se povuče, može uništiti sve što u Ukrajini postoji. E sad, kad je riječ o političkom dijelu, kome će biti teže prihvatiti konačni ili realan mirovni sporazum, Rusiji i Putinu koji nije ostvario svoje vojne ciljeve ili Ukrajini koja će se morati pomiriti sa gubitkom svojih teritorija? Pa, vrlo vjerojatno pod dojmom tih strašnih razaranja da bi Zelenski mogao barem privremeno dobiti podršku za okončanje rata, a nezadovoljstvo će se pokazati kasnije u razdoblju mira i to bi moglo rezultirati recimo slabljenjem političke podrške ili njegovim gubitkom izbora. Ali psihološki gledano, Putin će biti najveći gubitnik jer nije ostvario svoj cilj. A osim toga, budući da čini mi se rezultat pregovora ne može se razlikovati od onog što bi moglo biti postignuto i da su pregovori vođeni prije rata, Rusija će biti velika gubitnica jer u međuvremenu je Njemačka odustala od Sjevernog toka 2, uvedene su mnoge sankcije protiv Rusije koje neće sve biti ukinute i nakon postizanja tog mira i kredibilitet Ruske federacije i ugled njezine diplomacije u svijetu je u potpunosti degradiran. Ako se postigne mirovni sporazum sa svojevrsnim zamrzavanjem stvari na terenu, što će onda biti različito od onog rata 2014. koji je doveo do ovog sukoba i agresije? Dakle, što će se promijeniti? Hoće li i dalje taj rat, bez obzira na mirovni sporazum, na okupiranim područjima i dalje trajati u manjem ili većem intenzitetu? Promjena će biti u tome što je Zapad shvatio da Rusija naime da je Rusija spremna vojno se konfrontirati, vojno se suprotstavljati namjerama daljnjeg širenja NATO saveza na istok, ponajprije na Ukrajinu. A kako vidimo da je to pitanje zapravo riješeno voljom ukrajinske vlade, to bi bila glavna promjena u odnosu na 2014. jer nakon 2014. Ukrajina je odlučila zapravo čvrsto da će ući u NATO savez, odnosno da će tražiti svoje sudjelovanje u NATO savezu. To bi zapravo moglo značiti da je Rusija uspjela nametnuti se kao čimbenik s kojim se mora razgovarati o svim budućim sigurnosnim aranžmanima u Europi. Ali s jedne strane time je ojačala svoju poziciju, uspjela je primorati Ukrajinu da se javno deklarira da ne želi ući u NATO savez, ali je svoje ekonomske pozicije znatno oslabila i mislim da će trebati mnogo, mnogo vremena da vrati kredibilnost u međunarodnim odnosima. No, treba reći i to da u sankcijama protiv Rusije, koje nedvojbeno pogađaju Rusiju i ako se budu trajno provodile, zahtijevaće od Rusije potpunu preorientaciju njezine ekonomske strategije. U sankcijama protiv Rusije sudjeluje 40-ak zemalja. To nije cijeli svijet, kako Zapad redovito govori. Dakle, ostaje Kina, ostaje Indija koja se nije pridružila tim sankcijama i ostaju mnoge zemlje u razvoju. Ali ruska ekonomska strategija se uvelike zasnivala na izvozu energenata u Europu i na produbljavanju ekonomske suradnje sa Europom. Većina uvoza u Rusiju je iz Europe i investicije u Rusiju su bile iz Europe. Sve to sad je dovedeno u pitanje i što kakav god bude ishod ovih pregovora sa Ukrajinom, posljedice za Rusiju bit će trajno nepovoljne. Je li Putin sada ojačao ili oslabio svoju ulogu ili ulogu Rusije u svijetu? Iz vojnog ili jedne od vojnih analiza pokazuju da je Putin sa snagom svoje vojske do sada imao
jedan veliki respekt ili strah svjetske zajednice da je nakon ovog doslovno neuspjeha vojnog i njegova politička pa i vojna snaga za mnoge, kažu, bila precijenjena i više neće imati ulogu kakvu je imao. Da, ja mislim da je to jednoznačni zaključak koji se može izvući na temelju ovog jednomjesečnog ili nešto malo dugotrajnijeg rata u Ukrajini. Jasno je da Rusija predstavlja prijetnju. I oni koji su bili skloni vjerovati Rusiji i inzistirali na deeskalaciji shvaćaju da je Rusija realna prijetnja. Shvaćaju da Rusija može učiniti mnogo zla, što je u Ukrajini nedvojbeno pokazala, ali isto je tako jasno da Rusija ne može vojnom silom ostvariti baš svaki cilj koji zamisli. Nemogućnost da smijeni vlast u Ukrajini i da trajno okupira Ukrajinu jasan je pokazatelj toga. Ja se nadam da će to rezultirati i otrežnjenjem u vrhu ruske vlasti i svođenjem ruskih ambicija na realne okvire, što bi značilo da se za sad Rusija mora zadovoljiti statusom regionalne sile. Pritom njezin vojni potencijal je čini globalnom silom, ali njezin slabi ekonomski potencijal zapravo jasno govori da ako se nastavi ovaj konflikt u Ukrajini ili ako Rusija bude sudjelovala u još nekim budućim konfliktima, da će njezina ekonomija biti urušena, a životni standard njezinih građana ugrožen. Za kraj, vratimo se sankcijama i odnosima Hrvatske i Rusije. Kakvim vidite zapravo tu osudu koja je stigla iz Rusije, dakle upućena još jedna diplomatska nota zbog izjava Gordana Grlića Radmana, ministra vanjskih poslova, koji je Putina nazvao ratnim zločincem, akciju nazvao agresijom u Ukrajini. Rusija je Hrvatsku sada, kao i sve zemlje Europske unije, stavila na takozvanu listu neprijatelja Rusije. Što to znači za rusko-hrvatske odnose u budućnosti? Pa to samo znači da će interesi kompanija naših koje rade na ruskom tržištu možda biti dovedeni u pitanje. Rusija, nakon što je Hrvatska odustala od onog projekta naftovoda Družba Jadrija, nema neki preveliki interes u Hrvatskoj. Mislim da je naš ministar pogriješio što je kao državni dužnosnik Putina nazvao ratnim zločincem. Ja znam da je on u tome samo slijedio američkog predsjednika, ali i te izjave američkog predsjednika nisu u diplomatskom pogledu osobito produktivne, jer smanjuju manevarski prostor, odnosno smanjuju manevarski prostor ne samo Rusiji, nego i Sjedinjenim američkim državama. Jer ako nekog ste proglasili ratnim zločincem, kako ćete s njim pregovarati, recimo, o strateškoj sigurnosti, o kontroli strateškog nuklearnog naoružanja, a sve to je na dnevnom redu. Mislim da se zaletio predsjednik Biden, mislim da se zaletio naš ministar vanjskih poslova. To ne znači da ja ne mislim da je Putin zločinac, da je zbog toga što je izdao nalog za invaziju i što njegova vojska radi tu besprimjernu destrukciju u Ukrajini, ali ja kao građanin mogu slobodno iznositi svoja mišljenja, a predstavnici država moraju razmišljati o posljedicama svojih izjava, i naš se ministar suočio, srećom, ne sa fatalnim posljedicama, ali sa opravdanom reakcijom ruskog veleposlanstva. Pitam vas, je li Hrvatska trebala zadržati svojevrsno oprezniju poziciju u odnosu na politiku Sjedinjenih Američkih Država pa i Europske unije? Često je na to upozoravao predsjednik Republike, koji je tvrdio da je Hrvatska i dio Europske unije i NATO, ali da mora zadržati zapravo svojevrsni odmak od ovog sukoba zbog vremena koje dolazi. Što to zapravo znači? Čujte, nakon što
što je Rusija otpočela invaziju, mislim da prostora za suzdržanost više nije bilo. Nedvojbeno je tko je tu kriv i isto tako je nedvojbeno da je Rusija uzrokovala polarizaciju u svijetu i na evropskom kontinentu i jasno je da je Hrvatska morala zauzeti stranu. Ali predstavnici država moraju voditi računa o interesima svoje države i o ciljevima koje žele postići. Već sam rekao da izjave američkog predsjednika smatram nepromišljenima, pa isto tako i ovu blijedu kopiju Bidenovu koju nam je upriličio naš ministar vanjskih poslova. Ako je cilj srušiti Putinov režim u Rusiji, a čini se da u nekim američkim krugovima su tako zamišljali kraj ovog ruskog pohoda protiv Ukrajine, ako je to cilj, onda je opravdano odbijati svaku mogućnost pregovora sa Rusijom. Ali Zapad uporno tvrdi Rusija nije u ratu sa Zapadom. Ni jedna strana, odnosno ni Amerika, ni Europska unija nisu proglasile ratno stanje i prema tome nisu u ratu sa Ruskom federacijom, što znači da mogućnost za pregovore treba ostati otvorena. I u tom kontekstu Putina, neovisno o tome što mislili o njegovim odlukama i o tome što svaki čovjek može intimno misliti da bi Putinu trebalo suditi, a znamo da se to neće dogoditi, u tom kontekstu je nerazumno smanjivati vlastiti manevarski prostor u mogućim diplomatskim pregovorima. Vrlo konkretno što to znači. Kakav je sadašnji diplomatski odnos Hrvatske i Rusije i bi li Hrvatska nakon eventualnog završetka sukoba ili čak već sada, kao što to sugeriraju neki, trebala i pristati na ruski uvjet plaćanja rubljima i uspostaviti neku vrstu trgovinske ekonomske suradnje? Pa to bi značilo kršenje sankcija kojima se Hrvatska pridružila. I mislim da ako to ne bude dogovoreno na razini Europske unije, da to Hrvatska ne bi trebala činiti. Zbog toga da svoju kredibilnost unutar Europske unije ne bi dovela u pitanje. A osim toga, Hrvatska svoje stajalište o ruskoj agresiji na Ukrajinu sigurno neće promijeniti, pa mislim da bez promjene tog stajališta, sklapanje nekih drugih aranžmana ne bi bilo moguće. A to stajalište ne treba promijeniti jer jasno je da je Rusija izvela agresiju na Ukrajinu. Gospodine Kovačeviću, hvala vam na razgovor. Molim.